kako bi ukazali na značaj šuma u Centru za gazdovanje kršem, uručili su oko 500 sadnica fizičkim i pravnim licima iz Trebinja i susjednih opština, i to iz svog rasadnika. Požari, bespravna sječa, insekti, biljne bolesti, kisjele kiše, brojni su faktori koji ugrožavaju šume. Zato je svako zasađeno stablo važno. Za nas su važne i šume, a i sve vrste drveća koje se nalaze izvan šuma, da bi lokalno stanovništvo, interesne grupe izvršile sadnju, što je jako bitno da bismo zaštitili kada znamo kako su šume važne. Koliko ćete danas sadnica podijeliti? Koje su to? Pa podijelit ćemo oko 500 sadnica, tako planiramo da će biti zainteresovanost i ljudi iz drugih opština, iz Ljubinja i Bijeleće, i to su sadnice čempres, bor, lovor, vrba, lavanda, sofora, koje trenutno imamo u rasadniku. Podijeljene sadnice su iz rasadnika Centra za gazdovanje krša. Godišnje proizvedu 30.000 sadnica alepskog i primorskog bora, lovora, lavande, smilja. Ovo je rasadnik još u osnivanju i ove godine ćemo praviti temelje i sve, i stiže plastenik, nadamo se do kraja juna, i onda će biti više vrsta i bolji izbor i veći broj sadnica koji ćemo proizvoditi. Prošlogodišnji požari napravili su ogromne štete, posebno ekološke, a izgubljeno je teško nadoknaditi. Kako bi bar djelimično posljedice bile ublažene, u Centru za gazdovanje kršem planiraju pošumljavanje. Ove godine je izgorilo preko 21.000 hektara šume i štete su ogromne ekološke, to svi znamo. Kada znamo kako je šuma bitna i za zemljište i vazduh i vode, za sve što je potrebno za opstanak čovjeka, i ona je bogatstvo, znači, koje svi treba da čuvamo i da prenesemo budućim generacijama, da ostavimo, i zbog toga ćemo potruditi se u našim mogućnostima. Već sad u proljeće ćemo vršiti pošumljavanje, a i na jesen planiramo pošumljavanje. Proljetos će biti pošumljavanje prvo u gornjim dijelovima ovim naše Hercegovine, znači u Gacku i Nevesinju, a na jesen će Trebinje, Ljubinje, Bileća i Berković. Sad u proljeće će biti hektar i po, a kasnije ćemo više, 8-9 hektara. Svjetski dan šuma uspostavljen je 1971. godine kako bi se ukazalo na značaj šuma i istakle brojne koristi koje od njih ima čovječanstvo.